Ako ste danas prošli pored Gruške škole, možda ste primijetili da učenici privatne gimnazije koja se nalazi u istoj zgradi svoje vrijeme provode na zraku. Veliki broj njih danas je dobio zadatak sudjelovati u akciji Zelena čistka, točnije u skupljanju smeća i čišćenju okoliša. Glavna akcija čišćenja školskih okoliša je u mjesecu rujnu. Međutim, dobili smo mogućnost ove godine da i u travnju, bila je preporuka jedan petak, pa smo izabrali ovaj petak prije praznika rada, se organizira čišćenje i uređivanje školskog okoliša. Mogu reći da su se svi učenici privatne gimnazije, osim jednog razreda koji je na stručnoj ekskurziji, vrlo rado odazvali ovoj akciji danas i da su se priključili učenici prvog razreda osnovne škole Ivana Gundulića, gdje smo mi podstanari kao škola, koja je inače škola Gundulić, inače eko škola. Učenici su se tako od ranog jutra primili posla. Čistimo okoliš oko naše škole i malo šire. To je odlično, da možemo raditi ovako, da nam može biti čišći prostor za naše učenje i možemo se bolje osjećati u njemu. O važnosti očuvanja okoliša, kako kažu, učili su i prije. Prije, u malo mlađim razredima smo učili kako trebamo čuvati okoliš, kako se mnoge stradaju životinje radi takvih situacija. Iako su se učenici rado odazvali zadatku, izgleda da previše posla ipak nije bilo. Nije bilo tako zahtjevno jer ovdje su učenici, ovdje su ljudi onaj pametni da ne bacaju puno stvari po podu, pa onaj je bilo malo lakše čistiti. Nije niti bilo preveliko onečišćenje jer da se dosta inače u ovoj školi pazi na uređenje i okoliš, ovo je u stvari bilo više uljepšavanje. Makli smo određenu količinu smeća oko škole što je dio i školskog prostora, ali i prostor uopće ovoga dijela grada. Makli smo korov koji je narastao iz zidova i napunilo se svega 5-6 vreća smeća ili otpadaka, ajmo reći. Ostalo je stvarno bilo uređenje i uljepšavanje. Ova akcija tako je postala dobar podsjetnik da će što više budemo čuvali prirodu, taj posao s vremenom biti sve lakši.